Gordon Jandroković će sigurno uvjerljivo pobijediti, a i naša lista u drugoj izbornoj jedinici. A što ako se to dogodi? Ako Milanović da ostavku da se kandidira na ovim izborima, Jandroković bi ga morao zamijeniti? Ne bi morao. Pitajte malo pravne stručnjake kako ide procedura. Ne mora niko ništa, mora uvijek nešto prihvaćati. Koji baš čovjek za predsjednika Republike? O tom potom. Je li vas ovo ponukalo da razmišljate o vašoj kandidati za Pantovčak? I o tom potom. Jesu li stigli prijedlozi i listi? Nisu. Sutra je rok. Sutra je rok, ne danas. Dobro, jeste li... Danas nemamo niti sastanak predsjedništva. Imamo sad uži kabinet. Izvolite. Jeste li vi dogovorili se sa svojim partnerima? Znači, mislim tu na PIXSELL, HNS, jel idu oni s vama? Za razliku od ovih koji otpadaju, mi razgovaramo, da. A nije niko otpao. Pa znači da pričamo s njima i da se konzultiramo. Velike su razlike i metodološkog djelovanja na političkoj sceni. A mi ste još dogovorili, nije niko otpao? Zašto bi dogovorili sada? Rok za predaje lista je idući petak. Znači imamo još više nego dovoljno vremena i naša je tradicija da predajemo liste pred sam kraj roka. Ne predajemo prije. Da neko hoće tri, neko dva, jel ima tu... Pa nije to javnost, to su normalni politički razgovori koji su legitimni i gdje ćemo na kraju, kao što smo uvijek do sada postizali dogovore, imamo taj princip točkastih partnera po izbornim jedinicama koji su se do sada pokazali uspješnima i tako će se pokazati sad. A kada slaže liste u SDP-u, gospodin Milanović ili gospodin Grbin? No, rekao sam, što se njih tiče, nama je to u potpunosti sve jedno. Tomislav Karamarko, no. Ovih dana kad se pojavio na Lesinskom, mnogi su spominjali da se on možda vraća, hoće li on imati mjesto na listama? Gledajte, ja mislim da, jučer sam o tome već odgovarao u Sisku, činjenica da imamo bivšeg predsjednika HDZ-a kojeg zovemo na sve opće sabore, od kad sam ja predsjednik na neka druga događanja, pa sad da iz toga što je on došao, što smo ga pozdravili, da to sad treba predstavljati neku dramatičnu temu ili promjenu smjera ili onoga što radimo, to jednostavno nije točno. Smjer HDZ-a kako vodimo, naše programske platforme, vrijednosti, upravo onaj, samo sekundu, ima upravo ono što je htio, želio i učinio s HDZ-om kao glavnom državotvornom, domoljubnom, narodnjačkom i demokršćanskom strankom, to je htio predsjednik Tuđman. Mi ga držimo čvrsto na tom mjestu, na temeljima koji su postavljeni tada, s tim da smo našu politiku i koncepciju modernog suverenizma o ostvarenju naših ciljeva prilagodili vremenu u kojem živimo. Prema tome, to da je neko došao zato što suprotno mnogim medijskim objavama jesmo li nekog izbacili, ne, to su sve bile brojne neistine proteklih godina. Čovjek je došao, bio je pozdravljen, to je sve. Eto, moramo ići. Hoće biti Karamarku na listi? Ne, nismo o tome razgovarali. A domoljubna koalicija 2 koju on predlaže? Pa, slušajte, ja mislim da u zadnjih 8 godina predsjednik HDZ-a sam ja, pa ja odlučujem o tome s kim idemo u koaliciji. Hvala vam.